Aktiviranjem vulkana, koji simbolizira gaveznicu, davno ugasli vulkan u Lepoglavi, započeo je projekt pod nazivom Noć istraživača. Osim u 5 gradova u Hrvatskoj, koja ove godine po prvi put sudjeluje u manifestaciji, projekt se održava u 200 gradova u Europi. Moto Noći istraživača je učimo, istražujemo i družimo se sa znanošću, a cilj je približiti znanost i znanstvenike široj javnosti, posebno mladima koji tek moraju odabrati svoje buduće zanimanje. Specifičnost u odnosu na druge lokalitete kod nas ta što smo se mi bazirali na geologiji, a iz tog razloga što ovdje imamo ovaj naš poznati vulkan, gaveznice, kameni vrh i ostale geološke pojave koje su rijetke u Hrvatskoj, pa samim time i u Europi. U sklopu manifestacije bila je postavljena izložba znanstvene fotografije Okusi znanosti, koju je otvorio varaždinski župan Predrag Štromar, ističući važnost znanosti u razvoju tehnologije, ali i utjecaj na obrazovanje mladih ljudi i njihovo stručno usavršavanje. Mi moramo naše mlade potaknuti da se bave znanošću, da idu na čim više škole i da čim više fakulteta završavaju, a to je onda predispozicija za bavljenje znanošću. Znamo da samo znanost može razvijati naš bruto društveni proizvod, naše društvo, našu ekonomiju i ovo je stvarno hvalevrijedna inicijativa. Mi ju potpuno moramo podržati, a u skladu je stvarno sa našom vizijom Varaždinske županije znanje je moć. Antun Šimunić, poznati geolog koji je veliki dio radnog vijeka posvetio istraživanju sjeverozapadnog dijela Hrvatske, održao je predavanje o svom radu i iskustvima i njegovo zanimanje za znanost započelo je u ranoj životnoj dobi. U Varaždinskoj gimnaziji je bila u ono doba tamo negdje prije 50. godina prošlog stoljeća je bila arheološko-geološka grupa i mi smo istraživali špilju Vindio, to je tu na Ravnoj gori. Svaka ferije smo bili barem 15 do 20 dana ili neki put i mjesec dana u toj špilji, iskapali smo to i tako sam ja se upoznao s geologijom i otišao na fakultet i studirao to. Noć istraživača okupila je 100-tinjak učenika iz viših razreda lepoglavskih osnovnih škola. Cilj manifestacije je motivirati učenike da razmotre znanost kao buduće zanimanje te im približiti znanost i rad samozatajnih znanstvenika. Ova Noć istraživača mislim da će učenicima naše škole puno pripomoći u daljnjem istraživanju. Prvenstveno zbog toga što su to bili učenici 7. i 8. razreda koji su se u 5. razredu susreli sa vulkanima. U 5. razredu oni su iz geografije učili opću i fizičku geografiju, tako da su radili vulkane i vidjeli su sada na licu mjesta kako je došlo do eksplozije vulkana. Ja sam kao klinac baš tamo negdje koji oni prvi put čuo o tome i tako sam onda krenuo. Mislio sam da je bolje raditi ovako malo puno na terenu, a malo u uredu, jer nisam volio kao moji su roditelji htjeli da budem liječnik, a ja sam otišao u geologiju i evo, nisam se nikad razočarao. Posjetitelji manifestacije imali su prilike vidjeti izložbu dječjih radova posvećenih znanosti, slušati predavanja, sudjelovati u radionicama i kvizovima ili se samo družiti sa znanstvenicima i otkriti sve tajne ove profesije.